Obilazeći ovim našim putopisom Šokadije u srcu te nosim Slavoniju, Baranju i Srijem, danas nas je put donio i zaustavio ovdje u Belom Manastiru, a razlog je stvarno po meni drugačiji možda od nekih o kojima u ovim našim putopisima govorimo. Tomislav Tenjer je čovjek koji će nam reći nešto o tome, a ja nešto znam, po šesti puta se ovdje sastaju reprezentativni ansambli, to uglavnom gradski ansambli koji naravno u svom opusu imaju uglavnom koreografirani folklor, to nisu izvorne i etno skupine. Tomislav, zašto baš ovdje u Belom Manastiru, kako je to sve započelo i što ćemo sve danas ovdje moći vidjeti? Hvala vam Vlad na ovom pitanju, pozdravam prvo sve vaše gledatelje i naravno naše Barance. Po šesti puta se znači nalazimo ovdje, sva gradska društva, ajmo reći iz ovog dijela Osječko-baranjske županije. Naravno, po prvi puta ova smotra prelazi znači granice lijepe naše, tako da se ja usuđujem reći da je ovo sad prvi puta da je međunarodna smotra. Mm-hmm. Koje ljudi dolaze znači iz Mađarske i iz Srbije, naravno naši Hrvati, Bunjevci iz Subotice i jedno društvo iz Mađarske, iz Kukinja. Thank you.
nema Hakuda Beli Manastir, vjerojatno ovih susreta ne bi ni bilo. Tako da Beli Manastir je još uvijek jedini grad ovdje u Baranji i Beli Manastir zaslužuje nešto ovako. Ipak će danas pozornicom u kinodvorani proći nekih 250 izvođača. To je jedan stvarno veliki i lijepi broj. Kao što ste i sami rekli, to su gradska društva, bave se samo sa koreografiranim folklorom. Zato je ova smotra znači napravljena kako bi samo ta društva dolazila ovdje kod nas. Da, ono što je bitno, zašto ovaj datum, naravno grad Beli Manastir slavi svoj dan i svog zaštitnika Svetog Martina, koji će evo uskoro i biti, naravno kad se ovo bude emitiralo možda će već i proći. Ono što je bitno, ko osim, evo čuli smo da će Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo, gosti iz Mađarske, iz Kukinja, koji još danas uz Beli Manastir sudjeluju ovdje? Naravno dolaze kudovi koji su od samog početka ovdje kod nas, to je Hakud Valpova 1905. iz Valpova, Hakud Željezničar iz Osijeka, Hrvatsko gradsko društvo Vukovar iz Vukovara i Hakud Beli Manastir kao domaćin naravno. Svi su to dragi prijatelji, vidjet ćete i sami danas, vjerojatno ćete ostati s nama Lac ovdje da vidite što je to i kako se to sve odigrava u kinodvorani. Ljudi s kojima radimo već 6 godina, svi su oni danas ovdje. Upravo evo u ovom lijepom etnološkom centru Baranjske baštine koji je obnovljen i otvoren prije 2 godine ako se ne varam. Naravno ja želim ispomenuti naš grad, našu gradsku upravu, našeg gradonačelnika koji ovdje stoji iza nas, koji nas podupire. To je vrlo bitno kada imate čovjeka iz političkih redova koji voli folklor i koji će dati i razumije što je to. Naravno vi to sami znate da je to vrlo bitno. Tako da svi oni koji su ovih dana uz nas, hvala im na tome i naravno najveća hvala mojim članovima, mojim kolegama i kolegicama plesačima, jer bez njih nema ovoga Laca.
Stipan Bašić Škaraba je čovjek koji je u upravnom odboru Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo, pa ćemo iskoristiti, evo, njega pitati. Od Senke smo čuli ono što je u biti vezano za folklor, za ansambl, no Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo ima i više aktivnosti, pa s čim se u biti Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo bavi i evo što ima novoga uopće da naši gledatelji mogu saznati od vas. Pozdravljam vaše gledatelje, uh-huh, i drago nam je što smo ugošćeni tu u Baranji. Uh-huh. A Hrvatski kulturni centar ima svoju tradiciju, evo sad skoro pola stoljeća, uh-huh, još fale 2 godine da to bude, i bavi se sa naučno-istraživačkim radom, dramski odjelima, likovni odjel, folklorni odjel, tamburaška sekcija bi trebala biti, ali smo tu malo u stisci sa, nije lagano, imamo i subotički tamburaški orkestar, imamo i Hrvatsku glazbenu udrugu i tamo većinom oni, to je baš isključivo se tiče baš tamburaša i oni tamo mahom gravitiraju, pa mi teško iščupamo tamburaše za naše nastupe, ali uglavnom izlaze nam u susret i pomažu nas koliko god mogu. Sad planiramo da otvorimo i školu tambure koja je postojala svoju dobnu dok sam ja i plesao u 70. godinama tamo od osnutka. E sad mi imamo namjeru da to ostvarimo. Da li će uspjeti, nastojat ćemo, pa vidjet ćemo, vrijeme će pokazati. Uvijek je lijepo biti u društvu naših dobrih prijatelja i znanaca, naših Hrvata iz Vojvodine. Hrvatsko kulturni centar Bunjevačko kolo je danas također ovdje u Baranji. Senka Horvat je osoba zadužena za onaj dio koji je najbitniji, rekao bi, onaj koreograf. Pa ćemo Senku pitati od kada je ovdje na čelu Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo. Koliko vas ima, što radite, pa sve ono što bi naši gledatelji voljeli saznati, to ćemo saznati od Senke. Pa prije svega dobar dan. Dobar dan. Drago mi je što ste nas ugostili ovdje kod vas. Pa ovako, ja sam od početka ove godine u Hrvatskom kulturnom centru Bunjevačko kolo, a prije toga sam nekih 10 godina bila samo kao folklorac. Mm-hmm. I tako sam dobila tu neku ljubav i želju da se nastavim baviti time i završila sam u Kikindi u Severnom Banatu školu, visoku strukovnu školu za obrazovanje vaspitača u Kikindi. Tako da sam ja u suštini obrazovana za ovu struku. Mm-hmm. I u januaru sam preuzela čitavu folklornu sekciju u našem centru i naša folklorna sekcija ima trenutno 3 skupine, uzrasne skupine, uh-huh, znači od najmlađih do srednjih i do prvog reprezentativnog sastava sa kojim smo danas došli ovdje. Thank you.
Čuli smo od Tomislava zašto se ovo održava ovdje u Belom Manastiru, a od našeg dobrog znanca i prijatelja, čovjeka prije svega koji je stručan da nam odgovori na svako pitanje, naš dragi prijatelj Duško Topić će nam reći, naravno, jer ćemo ga pitati sljedeću stvar. Preko ljeta, uglavnom od proljeća pa do kasne jeseni, po malte ne u svakom selu održavaju se razno razne izvorne smotre folklora. Ovo što ćemo danas ovdje vidjeti u Belom Manastiru, ono što već radite po, ovo će biti šesti puta, je nešto malo drugačije. Ta razlika između onog izvornog i koreografiranog folklora, pa zašto ste se evo baš odlučili da se sastajete ovdje u Belom Manastiru i da biti imate ovakav program kakav ste pripremili za večeras? Pa to je jako dobro pitanje, Lac. Naravno, te silne izvorne folklorne skupine koje djeluju u Slavoniji i diljem Hrvatske se sastoju mnogo puta tijekom godine u selima, u sokacima, na raznim priredbama, običajnim i ostalima. Gradski ansambli, to su mi ansambli koji njeguju stilizirani, to je koreografirani folklor, na prilagođen na neki način za scensku izvedbu, nemaju tolike brojne zajedničke nastupe, nego uglavnom se njihova aktivnost ogleda u njihovim godišnjim koncertima i na taj način oni daju doprinos očuvanju tradicijske kulture. Sjajna ideja koja je nikla još podavno u Osijeku je bila da se nekoliko tih najboljih gradskih ansambala nađu. To je tamo bio Hakud Osijek 1862, zatim Tena Đakovo, Šumari Vinkovci i Folklorni ansambl Broda. To je bila kao nekako u ono vrijeme recimo nekakva prva liga slavonskog folklora. Ta četiri grada su se dogovorili da svake godine naprave tu manifestaciju Šokaška se grana vije, pa svake godine u drugom gradu su se sastajali po dvije koreografije i tako da je bilo to i dan danas još uvijek, evo, po 20. neki put izuzetno značajne priredbe. Međutim, u Slavoniji je ostao veliki broj ansambala, također gradskih, koji njeguju koreografirani folklor, a oni nemaju svoje mjesto, nisu imali svoje mjesto zajedničkog okupljanja i dakle rodila se ova ideja da i ovi uvjetno rečeno nešto manji ansambli, da su oni dakle počeo sastajati i krenula ideja iz Belog Manastira, na čemu smo evo i današnjim domaćinima izuzetno zahvalni.